Što se tiče organiziranosti struktura civilne zaštite u općinama i gradu, u županiji Zapadno-Hercegovačkoj, moram reći da nije na nekoj razini, ali isto tako imam informaciju od prije nekoliko dana, recimo da općina Ljubuški je već krenula u formiranje službe, zasebne službe civilne zaštite, što je prema zakonu o zaštiti spašavanja i obaveza svih jedinica lokalne samouprave. Također se nadam da će tim putem krenuti i općine Posušje i Grude, a u Širokom Brijegu je također su pokrenute aktivnosti u pripajanju, odnosno u ulasku u sustav civilne zaštite i vatrogasaca, znači vatrogasni postrojba, što je također zakonska obveza. Želim da ovako lijepom danu, nakon kiše koja je trajala nekoliko dana, da uživate, ali još da ne zaboravim jednu zahvalu, možda i najveću, koja ide gospodinu Mariju Bajti, šefu odjela za strateško planiranje, lokalni razvoj općine Ljubuški, jer je on uistinu puno se angažirao da bi ova svečanost se održala. Iskoristit ću priliku također na kraju čestitati ovaj dan civilne zaštite svim strukturama u našoj županiji. Hvala. Dakle, ovo je prvi dio pokazne vježbe, rezanje vozila i izvlačenje unesrećenog koji će nam uprizoriti pripadnici profesionalne vatrogasne postrojbe općine Posušje. Profesionalna vatrogasna postrojba Posušje ima 7 uposlenih. U vježbi sudjeluju Ivan Milićević, zapovjednik, te vatrogasci Vjekoslav Nenadić i Ivan Čuljak. Vozilo koje koristimo u ovoj vježbi je Volkswagen Karavan i to je samo paravan, a lutku kao simulaciju unesrećenog osigurao je Dom zdravlja Ljubuški. U vježbi se koristi profesionalni alat za rezanje marke Holmatro. Holmatro se prvi put spominje u nizozemskim brodogradilištima 1967. Dakle, općenito u brodarskoj industriji. Jedan je od najpoznatijih alata za posebne namjene, a koriste ga vatrogasci, policija, vojska. Jedna od zanimljivosti Holmatra je i to da je jedini od svih sličnih alata uspio otvoriti rusku podmornicu Kursk. Djeco, proguglajte. Osim Holmatra koristi se i agregat motorna pumpa SPU-16C. Ovaj alat se danas najviše koristi za sefove, kao što je poznato. Prodaja mu je značajno porasla. Turskoj se ovaj uređaj zove tiftik. Tiftik! Ovi bi skinuli i mostarska vrata. I za čas posla dobili smo kabrio. Kao
Kao što vidite, žrtva leži, čeka pomoć. Dakle, svoj posao su obavili momci iz profesionalne vatrogasne postrojbe općine Mostar. A sada, kao što vidimo, pristupaju i medicinari. Ovo je, dakle, drugi dio prve vježbe. Drugi dio vježbe izvode djelatnici Doma zdravlja u Ljubuškom. Vježba je osmišljena tako da djelatnici demonstriraju nazočnima kako se postupa sa unesrećenim, odnosno prve radnje koje može provesti svaka osoba, a provode se do dolaska hitne medicinske pomoći. Dakle, poseban oprez na eventualno oštećenu kralježnicu, naravno, glavu, ramena, ključne kosti, abdomen, pljesak za naše ljude. Pa ovi bi spasili vojnika Rajana, kamoli Vutku. Bravo, momci. To je to, dakle, vidjeli smo prva dva dijela ove vježbe. Dakle, pristupamo paljenju vozila, zapovjednik Ivan Milićević, evo, posipa gorivo u tvar. Ne moramo naglašavati, djeco, da ovo nipošto ne izvodite kod kuće. Gori gora, gori olupina. Da je Mercedes planuo bi za sekundu, ne boj se. Policija, naravno, u koordinaciji s njima dolaze na mjesto nemilog događaja. Čuli ste za film Vatrene kočije? Dakle, evo naših profesionalnih vatrogasaca. Sad će pristupiti intervenciji. Kao što smo rekli, naša ekipa u sastavu Milan Dolić, zapovjednik. Te vatrogasci Adis Osmić i Franjo Pavlović, takako i Osman Osmić. Milana Tolića smo navikli gledati u izviđaču na golu, sad ga prvi put gledamo u napadu.
za gašenje požara klase B, dakle gorive tekućine, ne može se koristiti voda, jer je većina takvih tekućina lakša od vode. Prima na površini vode i ako se nastavi gas sa vodom, može doći do predjevanja i širenja gorive površine. Primjer, zapaljeno ulje prima na površini vode i gori. Pjena, naprotiv, je lakša od ulje izolira gorivu tvar od kisika. Kod polarnih otapala, kao što je alkohol, kod većine požara, ne pusti mogućnost da se zapaljena tekućina razrijedi sa vodom u dovoljnom omjeru da više ne gori. Iz tog razloga je i kod tekućina koje se mogu razrijediti sa vodom, pjena kao sredstvo gašenja neizbježna. Pjena gasi požare zapaljivih tekućina. Uz pomoć pjenila postiže se efekt koji gorivoj tekućini tvari stvara zatvoreni pokrov od pjene. Zahvaljujući sljedećim preduvjetima dolazi do gašenja vatre. Prvi preduvjet, pokrov od pjene razdvaja gorivu tvar od kisika. Parama od gorive tekućine koje nastaju u požaru spriječava se istjecanje u prostor s kisikom. Time se spriječava stvaranje zapaljive mase. Voda koja nastaje iz pjene hladi gorivu tvar. Zahvaljujući i izolacijskom svojstvu pjene, smanjuje se toplinsko izjavljanje vatre i zapaljenih predmeta. Oba elementa zajedno smanjuju brzinu isparavanja gorive tekućine. Isparavanje se umanjuje sa dodatnim dodavanjem pjene, tako da isticanje gorive pare kroz pokrov od pjene više nije moguće i time dolazi do gašenja vatre. Pjena prekrije gorivu tekućinu. Pjenilo se preventivno koristi kako bi se prilikom curenja gorivih tekućina spriječilo zapaljenje. Time se reducira štetno isparavanje i čuva okoliš. Za gašenje ugljikovodika i polarnih otapala također se koristi pjenilo. Prilikom požara pogonskih goriva ugljikovodika kao što su benzin, dizel ili kerozin se sitično lakše i netopivo pjenilo pluta na površini. Iz tog su razloga sva pjenila prikladna za gašenje požara ugljikovodika. Generiranje pjene. Voda i pjenilo ulaze u međumješalicu koja stvara mješavinu i kao takva ulazi u mlaznicu gdje dobiva zrak i stvara se pjena. Dakle, bili su to članovi i zapovjednik profesionalne vatrogasne postrojbe Ljubuški. Kao što vidite, danas imaju adekvatnu opremu, stvarno izgledaju ono, baš moćno.